Dragi moji, dobrodošli u još jedan video. Evo, prva provjera u ovoj zimskoj stanci, odnosno na ovim zimskim pripremama je iza nas. Hajduk je pobjedio Croatiu iz Zmijavaca rezultatom 2:1. Kao što sam u svom prethodnom videu istaknuo, nije to bila neka ljepotica od utakmice. Vidjeli smo dva sastava, jedan u prvom poluvremenu, drugi u drugom poluvremenu i to je zapravo bila jedna korektna utakmica onako kako zapravo treba da izgleda na pripremama. Ne trebamo nisam ja sada tu i u prethodnom videu nešto pretjerano analizirao vezano za tu utakmicu. Imamo naravno još jednu protiv Posušja i onda još imamo i naravno istaknuti tu protiv Širokog Brijega prije nego što krenemo u novi dio polusezone. Ova tema što se tiče more odlazaka iz Hajduka ponajprije je uključeno na to tko je sve otišao do sad iz Hajduka, do zaključivanja ovoga videa. Par igrača je otišlo, većinom su to igrači bili koji nisu bili u planovima Gonzala Garcije. Tu trebamo odmah istaknuti vratara, trećega zapravo vratara Lučića. Još je tu otišao Žaper, otišao je Edgar Gonzales, odnosno prekinuta je posudba Edgara Gonzalesa. Žaper je vraćen iz Lokomotive i otišao je dalje u Sloveniju. I na kraju Fran Karačić je otišao u Osijek. Što se tiče ovih odlazaka, tri igrača, Lučića, Gonzalesa i zapravo Žapera, možemo reći da su nekako bili očekivani jer Lučić više nije u planovima Gonzala Garcije, nije već bio ni u planovima kod Gatuza jer znamo svi da je on nekoliko puta prošle sezone izrazito teško pogriješio u par situacija i to je dovelo do toga da se smjesti debelo na klupu. Već je tu došao i Ivušić. Silić se tu zapravo bori nekako sa Ivušićem sada za proljetni dio polusezone da bude u početnih 11, odnosno prva opcija na vratima. Što se Žapera tiče, nažalost, on nije u Lokomotivi dobro zadovoljio, pa Lokomotiva je odlučila prekinuti taj dio posudbe, ne da bude do kraja sezone, pa Hajduk je morao zapravo pronaći njemu novu destinaciju. Pala je odluka da ode u Sloveniju, da ode u Radomlje, tako da ja očekujem od njega da se ustali, da bude dobar, da skupi dovoljno minutaže na ljeto, da se vrati i onda da pokuša biti onaj Žaper za kojeg smo svi očekivali da bi trebao biti kako je stigao iz Osijeka. E sad, što se tiče Edgara Gonzalesa, tu je jednostavno bilo veliko jedno očekivanje. Došao je iz španjolskog drugoligaša. Oni su jednostavno vidjeli da s obzirom koja on ima primanja, ne uklapa se tamo kod njih, poslali su ga u Hajduk. Mi smo očekivali stvarno da dobivamo jedno rješenje u obrani koje bi moglo pokrpati se ponajviše odlaskom Uremovića i Prpića, ali na kraju evo ispao je iz gotovo svih kombinacija, jako malo je igrao, tu su ispred njega Šarlija, Mlačić je iskočio, kojeg očigledno očekuje jedan veliki transfer. Hoće li to biti ove zime, pa da on ostane na posudbi ili tek na ljeto, to ćemo vidjeti. Raduje i to što i Skelin se zapravo nekako oporavio i sada mi imamo Braniće, tako da po meni tu jednostavno Gonzales, odnosno Edgar, nije pokazao da bi trebao ostati. Hajduk je prekinuo tu posudbu. Najviše tematike i najviše debate je nekako izazvalo to što bi Fran Karačić trebao otići na posudbu u Osijek. Fran Karačić je sam istaknuo da je razgovarao sa trenerom Garcijom, da mu je trener Garcija dao otvorene ruke da on ovu sljedeću polusezonu odradi u Osijeku i kako bi mogao se nametnuti svom izborniku, odnosno reprezentaciji Australije, da ode na svjetsko prvenstvo. I ja sam već ranije radio o tome video, što je po meni apsolutno sa njegovog stajališta pozitivno, jer želi da igra za svoju državu na svjetskom prvenstvu, najvećoj svjetskoj smotri i stvarno ne možemo ga mi tu sada optuživati da se nije htio nametati, da ovo, da ono, da gore, da dole, još pogotovo jer Sigur je na toj poziciji desnoga beka.
Hodak se isprofilirao da bi mogao tu biti čak i prva opcija, tako da nekako imamo dvije te opcije na desnome beku, iako Sigur može pokriti i poziciju veznoga igrača i zadnjega veznoga, ali evo, odlučeno je da ove zime očigledno se neće ići u prodaju Sigura, odnosno što se bilo pričalo da bi Wolverhampton ga mogao dovesti. Ja sam o tome isto bio pričao kako me uvelike to može taj transfer posjetiti na ono što je Mislav Oršić napravio kada je otišao u Southampton. Isto je bila situacija da je on htio otići u englesku ligu i to sve, ali kad je u pitanju fenjeraš, kad je u pitanju momčad koja se bori za goli opstanak, gdje je najizglednije da ćete biti sljedeće sezone u Championshipu, nije mu možda to pametno, trebao bi čekati ljeto i očigledno su se to tako odlučili. U slučaju, s obzirom da je sada Frank Karačić otišao na posudbu, sumnjam da će sada se ići u prodavanje Sigura, pogotovo ne Hodaka, da Sigur ode ove zime vrlo, vrlo teško, jer onda ćemo ostati na jednom igraču na poziciji desnoga beka, onda to iziskuje da se i mijenja formacija i sve u tome da ide smjeru da nećemo biti u jednoj komfortnoj situaciji ili komfortnijoj situaciji, tako možemo istaknuti. Jedna stvar koja me izrazito, ali možda ne izrazito, ali me brine što se tiče Frana Karačića. Mi ćemo na ljeto gotovo sigurno prodati Sigura. Sigur će otići, ostaćemo na Hodaku. Sada ova posudba koja se dogodila sa Osijekom, jedna mi je stvar tu zapela za oko, a to da Osijek je doveo Frana Karačića s pravom otkupa ugovora. Zašto to nije bila jedna klasična posudba igrača, bez obzira da se u to uglavi ta klauzula da ga može Osijek kupiti? Po svemu sudeći, ja pretpostavljam da će u Osijeku Fran Karačić jako dobro odraditi i da bi onda mogao Fran Karačić ostati unutra. Čak i cifra koja se spominje, neslužbena je cifra, to je po jednome mediju koji je napisao u pitanju Dalmatinski portal, da su oni neslužbeno doznali kako je u pitanju otkupna ta klauzula, odnosno cifra 400.000 eura. Mi smo ga doveli za 400.000 eura, ok, izgleda kao da smo mi tu napravili posao s obzirom na jednog malo starijeg igrača, nije sada kao što su, ne znam, Hodak, Mlačić i tako to u tim godinama. I sada mi ovako kada pogledamo zašto je onda on uopće dolazio. Iz kojeg je on razloga dolazio, je li se ima neko drugi u pripremi, da li netko u juniorima možda je predviđen za to da bude rezervna opcija primjerice Hodaku. Jer ako će, na primjer, sada Sigur biti na poziciji desnoga beka, da će biti prvi izbor, Hodak bi trebao biti njegova zamjena, ili unutar igre da se Sigur povuče na veznoj liniji kada budu druge zamjene se radile, pa Hodak da iskoči na poziciji toga desnoga beka, to ćemo sve vidjeti, ali onda naravno da će, ako se Sigur proda, Hodak biti prvi izbor, tko je onda drugi izbor? I da li, na primjer, se uopće razmišlja da se sljedeće sezone Hodak i Karačić natječu za tu poziciju? Ne možemo, iako je izrazito dobro što mi imamo mlade igrače, proizvesti. Mlačić, Skelin i ostali igrači. Ne možemo mi samo očekivati da ćemo imati dobar rezultat na temelju mladih igrača. Kad tad će se dogoditi da ćemo pasti. I šta smo onda postigli? Doći ćemo u poziciju da budemo 5. na tablici, 6. na tablici, 7. na tablici, ako budemo samo konstantno išli sa proizvodnjom igrača. Nama tu treba i određeno iskustvo. Zato sam i u ranijem videu spomenuo da ovi igrači koji su ušli u posljednjih 6 mjeseci, primjerice Meljnjak, on bi trebao ostati unutar kluba, unutar momčadi, da bude jedna opcija koja može tu pokriti, da bude rezerva i da može savjetovati i da može svojim primjerom školovati nove igrače. To je po meni dobitna kombinacija. Sada, što se htjelo napraviti sa Franom Karačićem da je on nakon 6 mjeseci morao otići na posudbu?
Po meni nije tu pitanje sada je li on bio dobar, nije bio dobar. Ima boljih igrača daleko od toga, ali onda je tu struka nekako pogriješila. I dobro, struka je pogriješila, nikakav problem, poslao si igrača na posudbu, ali da sada sljedeće ljeto možda nećeš imati kvalitetnog desnoga beka u slučaju prodaje, može se dogoditi i primjerice da dva igrača odu kao što su Sigur i Hodak, ako se Hodak još dobro pokaže u sljedećoj polusezoni, i što onda? I na primjer da Osijek iskoristi to pravo prvokupa, da otkupi njegov ugovor i vi nemate desnoga beka. I opet se vraćamo na ono što je bilo u periodu kada je Gattuso radio sa Hrgovićem da ga stavi na desnoga beka. Moralo se tu nekako napraviti, po meni, da treba biti klasična posudba bez ikakvih uvjeta da se to stavi unutra, da se može otkupiti ugovor. Moram priznati da mi je tu malo cijela ta priča oko toga čudna, zašto ga se na taj način rješavati jednoga, po meni, kvalitetnog igrača iz domaćeg prvenstva. Stvarno u Lokomotivi je pružao odlične partije, ali evo, tako se to napravilo. Je li ovo sve istina što je zapravo napisano da je 400.000 eura otkupna cijena i to, evo, ispada da je tako. Sad vidjet ćemo zapravo u mjesecima ispred nas. Evo, ja bih volio čuti vaše mišljenje, što vi mislite o ovoj cijeloj situaciji, o ovom moru odlazaka što sam ja bio spominjao. Šta mislite o tome, je li ovo dobra stvar što se ugradila ta klauzula za Frana Karačića da Osijek može otkupiti igrača ili ne? Pišite mi u komentarima, vi znate da ću se ja potruditi svakome od vas odgovoriti. A evo, do sljedećeg videa, vidimo se i uživajte.